sweetheart, make west. Pazi ovaj, gle ovo dječko kako vodi, ja mislim da kada pse ne mogu vjeru nositi. Sada pa kako boče, eto ja da tvoje djece, pa ne za kojim da te... Vidi, za kopčo kako? Kog da vata. Ha? Da. Kajasi, da. Sto slikom na ovaj, na kajasima djecu. E, da mogu uvatit.